Što se tiče recikliranja, mi smo 2020. godinu završili sa 34% recikliranja i na taj način iskoračili također za 4% boda u odnosu na godinu dana ranije. Držimo da će 2021. ponovno, s obzirom na infrastrukturu koja je u Hrvatskoj iz mjeseca u mjesec je sve snažnije, donijeti značajan iskorak. Proteklo razdoblje 2014-2020. godina, govorimo o financijskoj perspektivi, donijelo je ulaganje u područje gospodarenja otpadom od preko 3,8 milijardi kuna, pri čemu je u komunalnu infrastrukturu izobrazne aktivnosti plasirano preko 2,2 milijarde kuna. Ovaj naš napor nastavit će se u narednom razdoblju i to je ono zapravo što želimo ovdje posebno naglasiti. Nacionalni plan oporavka i otpornosti u svojoj omotnici namijenjeno kružnom gospodarstvu nosi daljih 1,250 milijuna kuna, a operativni program konkurentnosti i kohezija također sredstva koja procjenjujemo na oko 1,200 milijuna kuna. Ukoliko se dodaju ovdje sredstva i Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost koju ćemo usmjeriti u programe kojima ćemo omogućiti dalji razvoj kružnog gospodarstva u Republici Hrvatskoj, držimo da će ukupna omotnica koja će u narednom razdoblju biti namijenjena kreiranju učinkovitog sustava gospodarenja otpadom u Hrvatskoj premašiti 3 milijarde kuna. Ako gledamo prostorno kakva je ta raspodjela po jedinicama lokalne samouprave, znači ova središnji dio Hrvatske i sjever je nešto bolje, ali vidimo da zapravo te jedinice lokalne samouprave koje su dobre po stopi odvojenog sakupljenja su rasprostranjene u biti cijelom Hrvatskom. Aplikaciju sustava za evidenciju odvojenog, odnosno odbačenog otpada, riječ je ovim divnim odlagalištima, sustav koji je namijenjen građanima, a pokrenut je od 2020. godine, znači tim sustavom građani dojavljuju prema jedinicama lokalne samouprave, odnosno njihovim komunalnim redarima, lokacije gdje su uočili divlja odlagališta. Takvih dojava smo od pokretanja sustava imali preko 4600. Nije riječ samo o Splitu, riječ je o čitavom nizu naših središta koja uslijed sigurno kompleksnosti upravljanja, odnosno kreiranja učinkovitog sustava gospodarenja otpadom, to u proteklim desetljećima nisu do kraja uspjeli odraditi. Ono što mi nudimo s naše strane je, dakle, kontinuirana potpora, sufinanciranje infrastrukture. Ta infrastruktura ne bi trebala biti problem, jer iz europskih sredstava u proteklom razdoblju financiramo kontinuirano 85% za svaki taj trošak, bilo da je riječ o edukativnim aktivnostima, bilo da je riječ o kamionima, reciklažnim dvorištima, spremnicima, sortirnicama, postrojenjima za bio otpad, ne znam li sam što zaboravio. Dakle, sanacije odlagališta, naravno. Dakle, išli smo isfinancirati sve što je moguće kako bi se otvorila perspektiva novom sustavu, odnosno novom načinu funkcioniranja. Neke jedinice lokalne samouprave, što ste imali priliku vidjeti iz prezentacije, su to objeručke prihvatile i mi se zahvaljujemo tim odgovornim jedinicama lokalne samouprave. Oni koji to nisu učinili, trebaju jednostavno se zapitati nad ovim podacima. Ja sam siguran da će se i ova analiza, odnosno izvješće, sustavno analizirati na razini jedinica lokalne samouprave, zato što budućnost nosi malo drugačiji pristup. Znači pristup koji će dodatno nagraditi odgovorne, još jednom to želim naglasiti, a one neodgovorne, odnosno oni koji misle da otpad nije njihov problem, već da je on veći drugi, jednostavno uputiti na to da je njihov problem.